to s obzirom na stav njegovih drugara iz Mosta nije realno, prema tome to uopće nije bila tema. Čak i danas kada me neko od vaših kolega to pitao, dakle moj odgovor je bio na njihov upit, više hipotetskog karaktera, da ako se to ovako nastavi kako se ponaša, vidite kako se ponaša, da se može i o tome razgovarati. Ali daleki put od hipotetskog odgovora o razgovoru do formalnog opoziva, što se tiče članaka Ustava dobro ih znamo, što se tiče razloga ih znamo. Međutim, ono što je vidljivo je ta jedna velika egzaltiranost kod njega. Dakle, on je prošloga tjedna sa cijelom ovom situacijom gdje Ustavni sud jasno na zahtjev, pazite gospodina Jurića, na zahtjev koji nikakve veze nema sa HDZ-om, još dvije odvjetnice koliko sam shvatio, rekao da je procedura kojom je on krenuo bila suprotna zakonu. Dakle, nije bila sukladna onome što propisuje Zakon o sudovima. I on je tu doživio jedan teški pravni poraz. Dakle, predsjednik je doživio teški pravni poraz. On je bio pravno poražen. Kada je riječ o političkom aspektu svojevrsnog forsiranja, pa možemo reći i silom nametanja kandidatkinje protivno zakonu, protivno sustavu javnog poziva, on je i politički ponižen. Njegov nasljednik Bernardić izgubio od nas 2020. Njegov pak nasljednik Grbin se stabilizirao na 16%, dakle ne dižući SDP, pa će u Zagrebu i druga dijela stranka uzima glasove. I oni svi vide da ne ide naprijed. I sad je ta nervoza rezultirala jednom egzaltacijom koja prelazi sve okvire normalne političke komunikacije. To se možemo čak govoriti o jednoj verbalnoj agresiji, osobito na zastupnika Pupovca, na niz drugih ljudi koji bi se ono trebao ispričati. Ja sam tu navikao na to, meni to nije nikakav problem, ali ima ih puno kojima to možda nije svaki dan da takve salve uvreda budu na dnevnom redu od našega Facebook junaka.